Članovi porodice, prijatelji i saborci generala Gorana Sarića, koji se trenutno nalazi u pritvoru suda BiH, zahtijevaju od nadležnih da preduzmu sve raspoložive mjere kako bi mu se omogućilo adekvatno medicinsko liječenje. Kako su naveli, Sarić u pritvoru ne može imati adekvatno liječenje koje zahtijeva njegova teška bolest. Ovdje imam mišljenje profesorice, a svi je znate, Dane Grujičić, koje ću vam poslije dati na uvid, gdje žena u svom mišljenju, između ostalog Goranovoj terapiji, kaže da je ovo ubistvo ako on ostane u pritvoru. Također, vrsni stručnjak, doktorica Radmila Rašeta, koja je tatin doktor u Banja Luci u UKC-u, u svom izvještaju i obazirujući se na prethodni događaj, u svojoj rečenici ovdje, a vi ćete to svi da pišete, ja sam podebljao zato što je ona jako bitna, gdje kaže da je boravak u zatvorskoj jedinici može biti poguban i sa brojnim komplikacijama za njegovo zdravstveno stanje. Takav čovjek danas posle 30 godina u Republici Srpskoj nema pravo na osnovne životne potrebe, pravo na liječenje, njemu su uskraćena najvažnija životna prava. I to sigurno mora da se prekine. Prisutni na konferenciji istakli su da se ne žele baviti djelom koje se njemu stavlja na teret i ostaloj šestorici uhapšenih, ali su apelovali na sud BiH da poništi rješenje o određivanju pritvora i nadaju se, kako kažu, da će ovaj put biti oslobođen optužbi.